Mato je jedan od 14.000 stanovnika koliko ih danas živi u Novoj Gradiški. Tu živi već 50 godina i životom je zadovoljan, kao i smjerom u kojem se grad razvija. Uređeni park, dobili smo par rotora, industrijska zona, šetalište, ovo i tako. Životom u Novoj Gradiški zadovoljan je i Denis. Grad je lijep, sređen je park, mladi zadovoljni, otvaraju se dvorane, sportske i tako. Što vam nedostaje u gradu? U gradu? Novaca. Nezaposlenost i odlazak mladih, dobro poznati hrvatski problemi, nisu zaobišli niti ovaj grad. Iako prema podacima Zavoda za zapošljavanje stopa nezaposlenosti pada, građanima je upravo ovaj problem trn u oku. Što nedostaje ovom gradu najviše? Radni mjesta. To je najbitnije. Mladi odlaze. Kako to riješiti? Tvorit nova radna mjesta. Ili ima mladih u gradu? Pa ima, ali slabo. Ne zadržavaju? Pa šta će kad nema posla? Ovo je sve lijepo, sve to prekrasno, sam koja korist od toga. Da se grad kroz godine razvija i mijenja na bolje potvrđuju i stanovnici brojnih okolnih sela kojima je Nova Gradiška nezaobilazna destinacija. Dolazim dva put jedna. Pošto? Ha? Ovako. Ja sam umirovljenik pa nemam šta drugo rad pa onda dan gubim po gradu. Vi se sigurno sjećate i nekih drugih vremena, prije recimo 10 godina kako je Gradiška izgledala, kako izgleda sada? Bolje ili lošije? Bolje. Za sada izgleda bolje. Prije nego što je bilo prije 10 godina. Život u gradu je, navodi Andrija, i dalje lakši od života na selu. Mladi odlaze, a više sa sela. Više sa sela, negdje možda iz grada, jer ovdje se lakše naći posao, zaposliti se, negdje sa sela. Na karti Hrvatske Nova Gradiška postaje sve prepoznatljivija zahvaljujući brojnim manifestacijama koje se ovdje organiziraju iz godine u godinu. Novogradiško glazbeno ljeto, advent ili festival kave i kolača u grad privlače brojne posjetitelje. Društvenim životom zadovoljni su i stanovnici. Ima tih zbivanja, čak je sad i pa jedan put ili dva put mjesečno dođe i kino, imamo tu u društvenom domu i tako taj kulturno-zabavni život kreće se. Nova Gradiška uskoro bi se mogla naći u programu integrirane fizičke, gospodarske i socijalne regeneracije malih gradova, kojim bi se u grad slila dodatna europska sredstva. Iako se radi dosta, navode građani, prostora za napredak još uvijek ima. Možda kao ti društveni zgrada, recimo kao mislim da se sad gradi, da će se grad kampus za studente i ne znam, dječji vrtića, ne znam koliko ima, jel ima dosta, nema, a drugo, mislim da ima sve. Da. Ima cesta ovih lokalnih koji bi trebalo popraviti pločnika i ima još posla. Sve u svemu. Vi ste uglavnom zadovoljni. Pa jesam da, kažem, eto sam kad bilo više radnih mjesta i da se to, da ljudi mladi ne odlaze, da ostaje tu gdje jesu i da ne, opet se ne ponavlja ono vreme arbajtera i služenje. No za te probleme Nova Gradiška, kao i brojni drugi hrvatski gradovi, još uvijek nije pronašla rješenje.